danas svjedočimo potpunom nestanku i zadnjih natruha pravne države, i onako nefunkcionirajuće. Nažalost, u kombinaciji sa Lex AP, to je eksplozivna smjesa, preuzimanje funkcije državnog odvjetnika od stranačkog dečka. Pozivam ovdje da struka, sudačka struka, predsjednici Vrhovnog suda i Visokog kaznenog suda, jer to sigurno ministar pravosuđa neće učiniti, barem pokušaju zaštititi dignitet sudstva i pravosuđa u cjelini, sprovedu stegovni postupak, jer je potpuno neupitno da je lagao pred saborskim odborom Turudić, i da naravno i time pošalju poruku koliko je ovaj potez Plenkovića i HDZ-a direktno na tragu uništavanja ove zemlje.